Dobar večer, gledate Dnevnik televizije Herceg Bosne. Između ostalog, večeras donosimo. Zbog obilne kiše, jučer potopljene brojne poljoprivredne površine u Čapljini. Situacija danas pod kontrolom, veće štete nema. Potpisan sporazum kojim je BHRT na osnovu odluke Vijeća ministara BiH dobio 4 milijuna konvertibilnih maraka. Široki brijeg je odlučio potpuno modernizirati prometnu infrastrukturu u gradu, što će se sve raditi za naš Dnevnik otkriva gradonačelnik Miro Kraljević. Danas odigrana zaostala utakmica 20. kola nogometne premijer lige BiH. Široki brijeg na Barama u Čitluku pobjedio Željezničar 2:0. U neposrednoj blizini gradilišta Hrvatskog narodnog kazališta u Mostaru tijekom vikenda je postavljena tabla s izgledom projekta interkulturnog centra Mevlana, na kojoj su kao investitor, odnosno naručitelj, navedeni Medžlis Islamske zajednice Mostar i Muftijstvo Mostarsko. Odmah je reagirao grad Mostar poručivši kako je ovakav oblik djelovanja klasičan primjer provokacije i protupravnih radnji. Na prijedlog mostarskog muftije Salema Efendije Dedovića, Skupština Medžlisa Islamske zajednice Mostar jednoglasno je usvojila zaključak o prihvaćanju idejnog rješenja novog koncepta interkulturnog centra Mevlana, i to u neposrednoj blizini gradilišta nove zgrade Hrvatskog narodnog kazališta. Postavljena je i tabla s naručiteljem i rokom izvođenja radova, zbog čega je reagirala gradska uprava na čelu s gradonačelnikom Marijom Kordićem. Ovakav oblik djelovanja je klasičan primjer provokacije i protupravnih radnji. Nove lokaciji grad Mostar nije izdao niti je u proceduri izdavanja dozvola za objekt čiji naziv je vidljiv na protupravnom postavljenoj tabli. Daljne radnje će biti poduzete kako bi se nelegalna tabla uklonila s lokacije gradskog parkinga. Nakon reakcije grada stigle su i reakcije političkih stranaka. Narod i Pravda i SDA dali su potporu ovom projektu. Županijska organizacija Stranke demokratske akcije HNŽ izražava punu institucionalnu podršku izgradnji interkulturnog centra Mevlana u Mostaru. Očigledno je da ovaj projekt u svom nazivu i ideji promovira vrijednosti kulturno-civilizacijskog nasljeđa, poštivanja različitosti i multikulturalnosti. Sve navedeno promovira mir i sigurnost kao i temeljna prava i slobode, što predstavlja osnove Europske unije. S obzirom da naša organizacija ima svoje predstavnike i u Skupštini Hercegovačko-Neretvanske županije i u Parlamentu Federacije Bosne i Hercegovine, stavljamo se na raspolaganje za bilo kakvu vrstu pomoći Medžlisu Islamske zajednice za realizaciju ovoga projekta. Zamjenik predsjedatelja Gradskog vijeća Mostara Ivan Zelenika ističe kako je riječ o klasičnoj provokaciji kakvih će zasigurno još biti, s obzirom na to da smo ušli u izbornu godinu. Ono što bi ja volio naglasiti, što želim naglasiti, što naglašavamo konstantno kroz vijeće, mislim da je statusi nelegalnih objekata u gradu Mostaru su završili. Niko nije protiv izgradnje bilo kakvog kulturnog, nacionalnog ili bilo kakvog drugog objekta u gradu Mostaru, s tim naravno da je glavni i osnovni uvjet i polazišna točka da svaki objekat u gradu Mostaru koji se planira izgraditi ima uredne papire izdate od strane jedinice lokalne samouprave i kao takav objekat ne vidim uopće bilo kakvog prijepora da se bilo što ona gradi. Tema regulacijskog plana središnje gradske zone u kojoj se i nalazi spomenuto zemljište naći će se na sutrašnjoj sjednici Gradskog vijeća Mostara. Ono što znam da je znači uži dio centralne zone upravo ovaj sak oko kojeg se i digle ove tenzije, da je bilo priče da će Zavod za prostorno planiranje raspisati jedan javni poziv gdje će vanjske institucije, odnosno vanjski suradnici, raditi na prostornom planu, odnosno regulacijskom planu tog lokaliteta gdje je HNK, gdje je katedrala, da neko sa vana, eminentni stručnjaci, da urade prijedlog prostornog plana, odnosno regulacijskog plana na potezu centralne zone. I mislim da je to prihvatljivo i mi smo na to malte ne i pristali kroz sjednice gradskog vijeća. Zelenika zaključuje kako je važno naglasiti kako u Mostaru nikome ništa nije zabranjeno, nego da je osnovni preduvjet za bilo kakvu gradnju ishođenje potrebnih dozvola. Zbog obilnih padalina jučer su bile potopljene brojne poljoprivredne površine i podrumi, no s prestankom padalina voda se povukla. Iz Čapljinske vatrogasne postrojbe ističu kako jučerašnje poplave nisu ništa neobično za ovo podneblje i količinu kiše koja je pala. U zadnja dva dana je pala enormna količina kiše, znači 167 litara po metru kvadratnom. Stvorila je probleme, dosta njiva i dosta prometnica po prigradskim naseljenjima su poplivale, ali kažem vam, kad padne tolika količina kiše, to za nas nije neko veliko iznenađenje, ali evo, počinje polako i proljeće se budi, problem je nažalost za poljoprivrednike koji će sad jedno vrijeme morat čekati da ponovo počnu obrađivati tu zemlju koja je nažalost poplivala. Pa imali smo 5 intervencija na ispumpavanjima prometnica i podrumskih prostorija. Kažem vam, za ovaj period i za ovo naše podneblje to nije ništa neobično, ali opet, kažem, 167 litara po metru kvadratnom su stvarno enormne količine kiše. Najbolji savjet, ali to se svake godine ponavlja, da se čiste kanali koji su nažalost začepljeni po ovim prigradskim naseljima. Veliki broj kanala je začepljen i normalno da voda kroz te kanale ne može proticati, pa mora normalno nalazi sebi put, izlazi većinom na prometnice ili na njive ljudima. U Mostaru u domu HDZ-a BiH sutra poslijepodne će se održati sastanak lidera stranaka koalicije na državnoj razini. Razgovarat će se o zakonima nužnim za evropski put Bosne i Hercegovine. Današnje izjave predsjednika Naroda i Pravde Almedina Konakovića ne bude optimizam, jer je najavio da trojka neće odstupiti od svojih stavova, a to znači i ni o izbornom zakonu Bosne i Hercegovine. Mi naravno ne pristajemo na dalja širenja, na sad rješavanje onog dijela izbornog zakona koji se tiče izbora člana predsjedništva iz reda hrvatskog naroda i trebali bismo se zadržati za ovim izmjenama integritetskim, jer sam siguran da će Šmit, ako mi to ne uradimo u kratkom roku, nametnu to rješenje, onda nas to vodi u novi zaplet. Ni SNSD ne želi odstupiti od svojih stavova u oči sutrašnjeg sastanka. To je kazao ministar vanjske trgovine i ekonomskih odnosa BiH i član predsjedništva SNSD-a Staša Košarac. Oni su utemeljeni, oni su u skladu sa Ustavom, oni su u skladu sa političkim principima i mislim da je samo na, kako bih rekao, dijelu partnera koji dolaze iz Federacije BiH da se ohrabre i da se otrgnu od zagrljaja nekih zapadnih mentora koji su danas prisutni ovdje u Sarajevu. Domaći lideri će dakle na sutrašnjem sastanku u Mostaru još jednom pokušati dogovoriti ključne zakone, a u međuvremenu iz Direktive za evropske integracije navode kako je završen prvi plan integriranja zemlje u Evropsku uniju, a što smo do sada napravili na evropskom putu te što se očekuje ako se otvore pristupni pregovori, donosi naš Goran Kutle. Od ranije predviđenih 14 evropskih prioriteta, BiH je u potpunosti ispunila 2, riječ je o 3. i 10. U proteklom razdoblju urađen je značajan napredak u okviru 8. prioriteta s izglasavanjem zakona o sprečavanju pranja novca i financiranja terorizma, otvaranja pregovora s Frontexom i uspostavljanja kontakt točke s Europolom. Usvojeni su pojedinačni zakoni u okviru prioriteta 6, 7, 9 i 13. Napredak postoji u okviru 14. prioriteta. U okviru prioriteta broj 14, rekla bih također da je napravljeno dosta koraka. Prvenstveno tu mislim na uspostavljanje koordinacijskog odbora za reformu javne uprave, također mislim i na izmjene zakona o državnoj službi koji se nalaze u parlamentarnoj proceduri. Ovdje bih spomenula još i nekoliko strategija koje se upravo odnose na reformu javne uprave, zakon o slobodnom pristupu informacijama. Za napredak na evropskom putu ključno je imati jedinstven plan integriranja. Iz Direkcije za evropske integracije navode kako je ovih dana BiH konačno dobila prvu radnu verziju na kojoj je dalo doprinos 36 radnih grupa. U narednom periodu ćemo obaviti konsultacije sa Evropskom komisijom i naravno ono što je naša obaveza po sporazumu vidjeti što možemo uvažiti te unaprijediti program integriranja. to je osnov kako Evropskoj komisiji, pored analitičkog pregleda zakonodavstva, da nam postavlja mjerila u procesu za otvaranje i za zatvaranje pojedinih poglavlja. Znamo koliko su važni novi zakon o sprečavanju sukoba interesa te zakon o sudovima koje domaći lideri moraju dogovoriti, a usvajanje tih zakona dalo bi nam dobre izglede u novom izvješću o napretku Evropske komisije. Kada i ako dođe do otvaranja pristupnih pregovora, u Direkciji za evropske integracije vjeruju kako u BiH ima dovoljno tehničkog znanja o vođenju pregovora. Naravno da će na kraju konačnu odluku o toj strukturi pregovaranja donijeti politika. Naravno da je potrebno da uključimo i akademsku zajednicu i civilno društvo, ali to je nešto što nam slijedi u narednoj fazi. Ja bih stvarno rekla da je na nama da mi uradimo svoj dio posla, a onda bi sve bilo lakše, jer u tom slučaju kad imate snažne argumente i kad jednostavno završite što više posla, ostavljate manje prostora da odluka bude negativna. Važan posao urađen je i oko informacijskog sustava koji bi u budućnosti trebao sadržavati sve pravne akte sa svih administrativnih razina na jednom mjestu. I u ovom trenutku imamo oko 1700 pravnih akata sa svih nivoa vlasti u informacionom sistemu. Znači cjelovitih integralnih tekstova sa svim onim instrumentima usklađivanja koji se odnose na te pravne akte. Ako BiH otvori pregovore s Evropskom unijom, oni će biti vođeni po novoj metodologiji na način da se ne otvara svako pregovaračko poglavlje pojedinačno, nego po klasterima, a da bi se jedan klaster zatvorio, ključno je završiti sva poglavlja unutar njega. Ono što vidimo iz iskustava susjeda i naših prijatelja sa kojima redovno surađujemo, uvjeti su viši, mjerila je više. Znači, Hrvatska je imala uvođenje benchmarka i poglavlja 23. Već sada sa klasterima imamo poglavlja o kojima se ranije uopće nije pregovaralo. Znači, ljestvica se stalno diže. Svako odgađanje otvaranja pristupnih pregovora stvorilo bi nam još dodatnih zadataka u budućnosti. Zato je iznimno važno iskoristiti priliku koja se nudi u ožujku. Od 2000. godine za 3 puta povećano je ulaganje Republike Hrvatske u Bosnu i Hercegovinu. Na godišnjoj razini to je preko 50 milijuna eura, a pored Središnjeg državnog ureda za Hrvate izvan Republike Hrvatske, različiti projekti realiziraju se i preko ministarstava Vlade Republike Hrvatske. Podaci su to o kojima naši sugrađani malo znaju, ističe saborski zastupnik Radoje Vidović. Brojni su projekti od Posavine do Stoca koje financijski pomaže Vlada Republike Hrvatske. Pored Središnjeg državnog ureda za Hrvate izvan Republike Hrvatske, neki od njih se realiziraju i preko određenih ministarstava. Riječ je o višemilijunskim izdvajanjima. Moj je dojam da naši sugrađani nisu svjesni koliko Hrvatska pomaže Bosni i Hercegovini i u materijalnom smislu. Znači, jedan primjer, imali smo prekograničnu suradnju Hrvatska, Crna Gora i Bosna i Hercegovina na zahtjev Republike Hrvatske. Ta su sredstva za 50 miliona uvećana skoro 120 miliona eura. To su značajna sredstva i upravo sad traju ti natječaji za ta sredstva. Također, Republika Hrvatska izdvaja negdje 3 puta više sredstava u ovom mandatnom razdoblju nego što je to bilo ranije. Evo, ja i kolega Barbaj smo se isto potrudili pa smo sve hrvatske institucije više puta posjetili i inicirao na neki način tu suradnju, tako da u ranijem razdoblju uglavnom to je išlo preko ureda za Hrvate izvan Republike Hrvatske. Sad se tu uključilo Ministarstvo rada, socijalne politike, Ministarstvo regionalnog razvoja, Ministarstvo graditeljstva, prostornog uređenja i obnove, tako da se uključuje Ministarstvo zdravstva, značajna sredstva izdvaja, Ministarstvo obrazovanja, tako da se negdje, evo, orijentacijom preko 50 milijuna eura izdvaja za Bosnu i Hercegovinu, to uglavnom koristi Hrvate, ali koristi i svi drugi građani Bosne i Hercegovine. Ova prekogranična suradnja je za sve stanovnike koji su u programskom području, a ovo je uglavnom za Hrvate, ali to nije za Hrvate, to su davaju škole, domovi zdravlja, bolnice i tako dalje. Također, evo, zaboravljam reći, Ministarstvo gospodarstva se uključilo, tako da praktično će se sva ministarstva uključiti kako bi na određen način svojim znanjem, iskustvom, a i u materijalnom pogledu pomogli Bosni i Hercegovini. Među njima su i veliki kapitalni projekti koji doprinose kvalitetnijem životu ne samo za Hrvate u Bosni i Hercegovini. Mi smo svjedoci koji to pratimo, niz projekata koji se realiziraju, koji se veliki kapitalni projekti realiziraju. Mi smo nedavno bili na otvaranju Staračkog doma u Seljaku, jednog uistinu kapitalnog projekta koji će koristiti svim stanovnicima čitavog ovog našeg kraja. Imamo niz škola, bolnica, domova zdravlja, vrtića koji se otvaraju širom Bosne i Hercegovine, zahvaljujući pomoći Republike Hrvatske. Doista teško je izdvojiti područje u kojem možemo reći da najviše apliciraju. Apliciraju na sve ono što im je potrebno za, rekao bih, dobar, kvalitetan svakodnevni život. Kad vidimo da jedna općina kao Usora sa mladim ljudima koji je vode raste, da se razvija, da se obitelji vraćaju iz Njemačke i ostvaruju tamo svoj život, onda je to nešto što, to je ta satisfakcija. Kada osjetite kao pripadnik hrvatskog naroda da Hrvati koji žive u Bosni i Hercegovini, tvoj narod, da kroz to imaju dobrobit, onda je to najbolja satisfakcija i s tim ćemo nastaviti. Milas je potvrdio kako se pomoć Republike Hrvatske nastavlja s još većim sredstvima i u tom smjeru raspisan je prvi javni poziv za ovu godinu koji traje do 6. ožujka. Ministar komunikacija i prometa Bosne i Hercegovine Edin Forto i generalni direktor radiotelevizije Bosne i Hercegovine Belmin Karamehmedović potpisali su u Sarajevu sporazum kojim se na osnovu odluke Vijeća ministara BiH osiguravaju 4 milijuna konvertibilnih maraka za javni RTV sustav BiH. Bitan preduvjet za ulazak Bosne i Hercegovine u EU obitelj je i održiv javni RTV servis. Zato je Vijeće ministara Bosne i Hercegovine podržalo BHRTV s 4 milijuna maraka do iznalaženja trajnog rješenja za njegovo održivo financiranje. Javni servis i održiv javni servis je preduslov za ulazak u Evropsku uniju. Ovim nećemo naravno imati održiv javni servis, ali ovo je podrška koja je potrebna BHRT-u i u ovom drugom dijelu preko entitetskih vlada podrška drugim MTR-ima u javnom vlasništvu, da se medijski prostor zaštiti, da se ima javna riječ koja ne ovisi samo o privatnoj javnoj riječi, nego da ima nešto što dolazi i pod pokroviteljstvom države Bosne i Hercegovine. U vrlo teškoj situaciji kada nema finansiranja dva javna servisa, radiotelevizije Bosne i Hercegovine i radiotelevizije Federacije BiH od početka ove godine, da tako kažem, udahnemo zraka, dakle pomoći će nam sasvim sigurno da u periodu od 2-3 mjeseca lakše ispunimo bar dio svojih obaveza. Potrebne su dvije stvari kako bi BiH radiotelevizija bila održiva. Potrebno je da se čim prije uredi prikupljanje i raspodjela pretplate unutar Federacije Bosne i Hercegovine. Zato je potrebno da Federalna televizija i BHRT zajedno sa Elektroprivredom čim prije potpišu ugovor, a naravno uređenje cijelog održivog javnog servisa će biti kada budemo imali zakon koji svi i žele i svi se slažu s njim i budu ga sprovodili na način kako je to napisano. U ovom trenutku RTRS je izašao iz sistema javne pretplate i narušio je sistem koji je funkcionisao do 2017. godine i nadam se da će sud presuditi u korist BHRT-a, a protiv RTRS-a nakon što su to uradili. Ministar Forto je posebno naglasio kako je važno što prije urediti prikupljanje i raspodjelu RTV takse unutar federacije. U tomu cilju je zakazan dogovor između BHRTV-a i FTV-a u srijedu, a u organizaciji Elektroprivrede BiH. Punih je 20 godina od kako je u zrakoplovnoj nesreći poginuo makedonski predsjednik Boris Trajkovski zajedno sa svojih 6 suradnika i 2 člana posade aviona koji je pao. Danas je na lokalitetu Matića Brdo kod Mostara održana prigodna svečanost. Tom prilikom je tadašnji predsjednik Trajkovski putovao na Međunarodnu investicijsku konferenciju u Mostaru, koji ga se sjećaju kažu da je bio spreman za suradnju i prijateljski nastrojen prema BiH. Danas, 2 desetljeća kasnije, žale što su izgubili iskrenog zagovornika bolje, stabilnije i prosperitetnije regije. Predsjednik Trajkovski bio je mudar i moderan političar, koji je vodio svoj narod visokim moralnim principima. Bio posvećen izgradnji dobra za svoju zemlju, ali i za sve države našeg regiona. Predsjednik Trajkovski bio je dokazani prijatelj Bosne i Hercegovine i svih naroda koji žive u njoj. Kao pravi lider tražio je rješenja, radio na jačanju odnosa i suradnje u regionu. Trajkovski nije prvi političar čija su karijera i život tragično prekinuti, ali one koji su bili pozitivan pomak dugo pamtimo. Zato ovo spomen obeležje nije samo pametnik na tragični odmik. Ova je podsjetnik za site generacije deka Makedonija imala i ima doblesni i rešitelni luge koji sljedeći je svojata vizija, svojot son, ima hrabrost da gleda od konidniната. Денес нашата земја е членка на НАТО и на дофат до членството во Европската Унија. Визијата на Трајковски ме остава во уверување дека и сега тој не би се двоумил што е неисправно да се направи, иако и самиот знаел дека луѓето со визија се осудени да бидат подоцна разбрани. I oko ove nesreće su postojale neslužbene kontroverze. Ipak Trajkovski je bio ličnost koja je u dogovoru s međunarodnom zajednicom stajala iza promjene makedonske, političke i društvene realnosti. Grad Široki brijeg je odlučio osuvremeniti prometnu infrastrukturu jer je gradska zona trenutačno uređena na principu jednosmjerne ulice. Što će se raditi, našoj Anđeli Barbarić otkrio je gradonačelnik Miro Kraljević. Nakon dugo godina vraća se dvosmjerna ulica u samom centru Širokog brijega. Počeli smo već ovdje pored Vrtića ovu ulicu, rekonstrukciju ove ulice i ovaj prostor gdje smo kuću ovu srušili i da malo to uredimo kvalitetnije i za pješake i za vozila i jedan dio bi od križa prema Vrtiću do raskrižja onog promijenili, napravili bi dvosmjerni promet da bi omogućili ljudima koji idu ovu niz Frendakovu da mogu skrenuti prema Vrtiću i Domu zdravlja da ne moraju obilaziti oko hotela i vratiti se eventualno nazad negdje. A i u samom središtu grada, prošle godine smo ispod robne kuće i hotela riješili parking, uredili. Ove godine smo u planu, čekamo ove projektante i da nam završe projekat i krenuli bi što prije sa natječajem i ovaj dio ispred robne kuće da nastavimo ovo što su prošle godine završili, da nastavimo do hotela. U planu je izgradnja novih pješačkih mostova, točnije na području kod robne kuće i gradskog bazena. Uz ove gradonačelnik je kazao kako će, kako kaže, kad tad most povezati širokobriješku obilaznicu s naseljem Zorićevina. Ona će kad tad biti spojena sa zaobilaznicom, s mostom ili bez mosta. Nek sutra neko traži dole u donjem dijelu one gdje su privatne parcele, napravi plac, građanski napravi onu zgradu, dovešće put i s ove strane i izdiće na zaobilaznicu i po meni je i to jedno od rješenja. Ujedno bi mogli riješiti i pitanje uređenja korita rijeke do prečistača, do onog sadašnjeg mosta na zaobilaznici, riješiti i šetnicu, recimo izlazak samo sa Zorićevine. Samo izlazak, ne ulazak na Zorićevinu, to bi i vama koji živite dole omogućilo lakše izići na onu stranu da ne mora samo u grad ulaziti i izlaziti. Osim navedenih projekata koji su u izgradnji, neke prometnice su već završene. Bez dobre prometne povezanosti teže se razvija i gospodarstvo i svi drugi elementi bitni za život u gradu. Prošle godine grad je uložio otprilike 4,5 miliona konvertibilnih maraka u rekonstrukciju lokalnih cesta. Ja mogu izdvojiti nekoliko možda od najbitnijih relacija. Trnbelušne mokro, trenutno sada su u fazi izgradnja pristupnih cesta na tu prometnicu. Radili smo prometnicu Dobrić-Bile, Ugrovačku ulicu, Dubrava-Privalj prometnicu i dosta malih lokalnih prometnica u mjesnim zajednicama. Također ove godine nastavljamo, evo kao što je gradonačelnik rekao, sa ulaganjem u prometnu infrastrukturu u mjesnim zajednicama. Također, evo trenutno izvode se građevinski radovi u vodovodu do Brkovići, to je treća faza, radi se vodosprema Vukoje i priključci sekundarne mreže. Tako je. U mjesnoj zajednici Knješpilje također izgrađen do sad nekih 70% vodovodne mreže i također rade se sekundarni priključci. Gradonačelnik je također naglasio kako je u centru grada mnogo privatnog vlasništva koje nije 1/1. Zbog te činjenice teško je riješiti imovinsko-pravne odnose, a ukoliko se riješe, grad bi dobio potpuno novu sliku i dimenziju. nakon što je u nedjelju obilna kiša onemogućila odigravanje njihove utakmice na stadionu Bare u Čitluku, Široki brijeg i Željezničar danas su odigrali svoj susret 20. kola nogometne premijer lige BiH. U zanimljivoj utakmici Širokobriježani su slavili rezultatom 2:0, a golove su postigli Mihajl Kuprešak u 59. i Petar Mišić u 91. minuti susreta. Sa osvojena 3 nova boda, Široki brijeg se popeo na 6. mjesto na ljestvici s 28 bodova. Željezničar je ostao na 9. mjestu s 20. Tvrda utakmica, Željo je došao onako dosta tvrd u toj petorci, nisko, znali smo da nas vrebaju na kontranapade i morali smo biti strpljivi, imali smo naš plan, dečki su se odlično držali plana, na poluvremenu smo neke stvari malo promijenili, dogodili se da i dalje moramo biti strpljivi, pametni, ali da moramo dodati malo gasa prema naprijed i dečki su stvarno to odradili na odličnoj razini i čestitam im na tome i mogu biti zadovoljan, u dobrom smo momentumu i sad to držimo čvrsto i nadam se da nećemo puštati. Smo loše ušli u utakmicu, nismo kontrolirali stvari, nismo imali pasaže koje sam htio da imamo i na lošem terenu. Moglo je da se napravi neke pasaže, mi smo nabili loptu naprijed i nismo bili u stanju da kontroliramo stvari koje su bile lagano da se kontroliraju. Drugo probleme, uđemo malo bolje u igru, dignemo se malo više i budemo kažnjeni iz jedne nikakve situacije, lopta od golmana preko lijeve strane, dubinska lopta, ne znam zašto, moram da vidim na video ko je spavao tamo, ko nije bio dovoljno budan da riješi tu situaciju koja ni malo teška nije bila. Imamo jednu spornu situaciju sa crvenom kartom, mislim po meni da je crvena karta 100%, ali ne opravdava ništa lošu igru moje ekipe. Poslije smo ubacili sve što možemo prema naprijed da ispravimo stvari, imamo 100% šansu. Ne realiziramo, poslije poklonimo drugi gol i tako se gubi utakmica. Toliko u Dnevniku večeras. Hvala na pozornosti. Doviđenja.